Dobar dan, pratite Dnevnik. U velikoj policijskoj akciji oko 660 kg genetski uzgojene marihuane zaplijenjeno je sinoć u Neumu. Doznajmo kako se droga prevozila u cisterni dubrovačkih registarskih oznaka, a o cijelom slučaju više smo doznali iz policijske uprave Dubrovačko-neretvanske. Radi se o vozilu za prijevoz opasnog goriva, opasnih tereta, dakle cisterni dubrovačkih registracijskih oznaka iz razloga što je tvrtka i vozač s područja Metkovića. To vozilo smo mi vrlo često nadzirali i kontrolirali zbog čestih prelazaka državne granice prema Crnoj Gori. Tako je jučer oko 1:40 noću prešao granicu pun goriva da bi se oko 17 sati vratio i kontroliran je od strane carinskih službenika na onoj carinskoj vagi i njegov teret i težina nije niti malo odstupala od carinske deklaracije. Dakle, propušten je u zemlju da bi negdje iza 20 sati bio zatečen na području Neuma sa ovim teretom koji ste vi naveli. Mi sad u suradnji sa kolegama iz Bosne i Hercegovine i službama policije provodimo daljnje krim istraživanje budući da je oko tih okolnosti, budući da je osoba sa našeg područja.